radio u kapičuno Katanski, Ljubo Puharić dobio nadimak titulu car. Niz koji je trebalo nastaviti Goran i Miljenko, Ivana Lopar, slijedi nam Vito. Prostor u kojem se danas nalazi Roki nosio je neko vrijeme u svojoj povijesti ime ptice. Ptica o kojoj je riječ, to je albatros. Prije Đako redovno puštao glazbu Rokatanskom, Buć, Šendo i Spajić, njihova krštena imena su, da ne pogriješa, Ženimir, Marijan i Zorislav. Točno. I Uljez kod Miljenko, Greda i Vratnica je Vratnica. A sad rezultati. Znači, od pet ekipa na zadnjem mjestu nam se našao Veseli Kokošinjac sa 20,5 bodova. Četvrto mjesto je Vihor sa 22. Treće mjesto je Lahor sa samo pola boda razlike, 22,5. Na drugom mjestu su nas dvije sa 23 boda. I prvo mjesto su izgubljeni u prijevodu 25,5 bodova. Ne radi, da ti spravo spravo. Znam, znam. Dobili se čovke po prvi put. Koji izgubljeni u prijevodu? Koliko ih ima? Ovo je sljedeći put rade pitanje. Je.